Dobro večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Dok se Europa polako stabilizira i ublažava epidemiološke mjere, novo svjetsko žarište bolesti COVID-19 sada je u Južnoj Americi. Što nas čeka na jesen? Hoće li drugi val zaraze biti još veći? I dok su znanstvenici diljem svijeta u ubrzanoj potrazi za cjepivom, ostaje otvoreno pitanje zašto je premalo ljudi steklo imunitet. Što smo naučili o koronavirusu protekla 3 mjeseca, o tome ćemo u našoj večerašnjoj emisiji, a naši su gosti. Alemka Markotić, ravnateljica Klinike za infektivne bolesti, dr. Fran Mihaljević, dobro večer. Dobro večer. Bernard Kajić, voditelj službe za epidemiologiju zaraznih bolesti HZJZ, dobro večer. Dobro večer. Gordan Lauc, molekularni biolog, dobro večer. Ivan Kristijan Kurolt, molekularni virusolog sa odjela za znanstvena istraživanja Klinike za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević u Zagrebu. Dobro večer. Dobro večer. I na Skype-u Luka Čičinšajn iz Helmholtz centra za infektivna istraživanja u Njemačkoj. Dobro večer. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Jelena Bokun. U posljednja 24 sata u Hrvatskoj nema novozaraženih koronavirusom. Preminula je starija žena u Koprivnici, čime je ukupan broj preminulih dosegnuo 100. A još prije 3 mjeseca, kada je zabilježen prvi slučaj, bilo je mnogo nepoznanica i neizvjesnosti. Nitko nije mogao predvidjeti što će biti. Većina nas je ipak očekivala da će to razdoblje svladavanja epidemije možda dulje trajati. Očekivali smo, gledajući ono što se počelo događati u Italiji, da bi moglo biti i puno razornije, ali evo, uspjeli smo to sve skupa zajedno napraviti i evo, tu smo sad sa iznimno dobrim rezultatima. Na samom početku smatralo se da koronavirus nije bitno drugačiji od virusa gripe, no uskoro postaje jasno da situaciju treba shvatiti ozbiljno. Horor je iza mene, bilo je 13 dana, odnosno 10 dana pravog horora. Temperatura 39, groznica, povraćanje, proljev. Bio sam apsolutno bespomoćan. Ja sam praktični vjernik i u jednom trenutku sam razmišljao, dajem dušu Bogu, a Bog je neće. Od 25. veljače do danas evidentirana su ukupno 2244 slučaja zaraze u našoj zemlji. Trenutačno je 109 oboljelih. No odgovor na pitanje koliko je ljudi bilo u doticaju s virusom, a da to nisu znali, daju serološki testovi. Provodi i Hrvatski zavod za javno zdravstvo. Prije nekoliko dana stigli su rezultati prvih 100 takozvanih ELISA testova. 2 su pozitivna. Ukoliko dokažemo IgM protutijela, ona su nam znak neke akutne, odnosno nedavne infekcije. A ukoliko nađemo samo IgG protutijela, to nam zapravo ukazuje da je osoba bila ranije u kontaktu sa virusom. Koronavirus donio nam je ono što se sad naziva novim normalnim. Rukovanje, grljenje ili bilo kakvo dodirivanje druge osobe postalo je nepoželjno. Treba li nositi masku, bilo je najčešće pitanje. Mi nismo dali preporuke za korištenje maske za osobe koje su zdrave, niti mislimo da su takve preporuke potrebne. Kod onih koji imaju neke simptome, bez obzira da li je to obična prehlada, kihanje, kašljenje, dobro je da nose masku. Učimo kako živjeti s virusom i na moru ćemo se ovo ljeto ponašati drugačije. Jedino je bitno da se ne prilazi u blizinu drugih ljudi jer se prilikom plivanja, ronjenja, izronjavanja stvara taj aerosol koji može biti zarazan kod pozitivne osobe, pa je tu potrebna jedna svijest i disciplina. Samo ostalo sve će izgledati kao što je izgledalo prije. Naravno neće biti ručnik do ručnika, ležaljka do ležaljke. Najvažnije je upravo toliko puta spomenuto održavanje socijalne distance. Pokazano je da je ta socijalna distanca u ovoj epidemiji presudna. Dakle, važno je držati taj nekakav razmak, ne okupljati se. Sve ostalo trebamo si dati vremena da se razviju neke druge elementi koji nam mogu pomoći, pa lijekova, cjepiva i slično, ako se virus održi u populaciji. Svijet se i dalje bori s pandemijom. Nakon SAD-a, Brazil je postao drugo svjetsko žarište. U svijetu je zaraženo više od 5,4 milijuna ljudi, zabilježeno je 345 tisuća smrtnih slučajeva. The New York Times, jedne od najpoznatijih i najtiražnijih američkih novina, svoje nedjeljno izdanje posvetio je upravo njima, žrtvama virusa. U SAD-u ih je gotovo 100 tisuća. Na naslovnici novina ispisana su njihova imena, dob i kratki biografski detalji. Upravo su Sjedinjene Američke Države jedna od svjetskih sila u utrci za pronalazak cjepiva. U klinička ispitivanja uključena su i Kina i Velika Britanija. Svi očekujemo da bilo tko zajedno ili pojedinačno stvori prvo cjepivo koje će biti
neštetno, koje će biti sigurno za korištenje, a imati dobar imunološki odgovor kod testiranih osoba, prvenstveno putem neutralizirajućih protutijela koje će moći osigurati takozvani kolektivni imunitet kod populacije. Mnogi se pitaju kako će se virus ponašati u budućnosti. Ovaj virus kao kapljični sa svim što je pokazao mogao bi biti regularni sezonski virus koji bi se mogao javljati svake godine. Mnogi ga uspoređuju s, kako ga je ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo nazvao, starijim bratom SARS-om koji je iznenada nestao. Ako se nakon ljetne pauze, gdje mi epidemiolozi očekujemo da će biti manje oboljelih i da ćemo biti malo mirniji nego što je to sada, virus vrati sa istim svojim karakteristikama kakve ima sada, vrlo je vjerojatno da će doći do drugog vala, ali ja uvijek kažem, tada ćemo znati puno više nego što znamo sada i bit ćemo spretniji, pametniji i možda ćemo imati neko oružje u rukama. Epidemiološka situacija u našoj zemlji dobra, no kako ističu stručnjaci, popuštanje ne bi smjelo značiti i opuštanje. Ukoliko virus ostane i dalje u našem okruženju, ukoliko on, kao što to volimo reći, ne ode u povijest, morat ćemo se priviknuti na to novo normalno i morat ćemo uzimati u obzir mogućnost njegovog i dolaska i širenja i postojanja. Ono čega se mnogi boje je drugi val pandemije, koji bi, spominje se, mogao biti na jesen. Na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas, poštovani gledatelji, pitamo, namjeravate li se cijepiti protiv bolesti COVID-19? Neke od komentara pročitat ćemo pri kraju emisije. Profesorice, jeste li zadovoljni s današnjom situacijom nakon 2 mjeseca svega i svačega što smo imali? Pa jesam sigurna, mislim da smo svi zadovoljni. To su rezultati koje smo željeli. Vjerojatno prije mjesec i po dva dana nismo bili sigurni jel im se možemo tako brzo nadati, ali evo, situacija je za sad izvrsna i nadamo se da ćemo... Nažalost, to preminulih danas, na sreću, ni jedan novo oboljeli. Nažalost, ali to je tako, još uvijek imamo jako nizak postotak smrtnosti u odnosu na broj stanovnika i u odnosu na većinu drugih zemalja. Iako svaki izgubljen život je nešto što je neprocjenjivo, ali evo, uglavnom, virus je napadao najosjetljiviju populaciju i ta rizična populacija je bila jednostavno u nemogućnosti da se odupre u tim situacijama. U čemu je bila Hrvatska tajna uspjeha? Bila je tajna u tome što smo na vrijeme krenuli, što smo vrlo brzo shvatili da to što se događa u Wuhanu u Kini nije tako daleko i da se može proširiti. Što smo odmah odreagirali, što smo vrlo rano uspostavili dijagnostiku, što su epidemiolozi promptno bili na terenu za svaki novo otkriveni slučaj, što smo imali jedno izvrsno zajedništvo između struke, medija, naroda, vlade, svih, evo, koji su trebali pomoći u rješavanju te situacije. Svi smo bili ko jedno i zato imamo dobre rezultate. Ako se ne varam, sad ovih dana je točno 3 mjeseca od prvog slučaja. Tako bi trebalo biti. Kraj veljače je bio, da. Tako, 25. drugi je bio. Evo, tamo, danas. Tamo, da. Gospodine Kajić, evo, danas nijedan, jučer jedan. Što to znači? Da je virus nestao ili što se dogodilo s virusom? Pa ne znam točno zapravo. Ne bih rekao da je nestao. Iz populacije Hrvatske je nestao u smislu da ne cirkulira u populaciji, što smo pred nekih 2 mjeseca bili uvjereni da imamo neprepoznatu cirkulaciju virusa u populaciji. Sad je očito nema. Sad imamo samo oboljele koji su došli izvana. Vani se zarazili ovih zadnjih par dana i ovaj što je jučer potvrđen. Novo oboljeli zapravo isto nije novo oboljela osoba, nego je osoba koja je u inozemstvu bila nedavno preboljela, došao ovamo, testirao se pa je pozitivan, ali... Pardon, čak nije u inozemstvu, nego ovdje, ovdje kod nas, ali prije dosta vremena. Ali izgleda da ipak ono što se dugo nagađalo, bili virus imao se sezonski karakter ili ne, pa bilo je i kontroverznih stavova o tome da hoće li dolazak toplog vremena i ljeta utjecati na cirkulaciju virusa u stanovništvu. Meni se čini da je to jako, jako, jako velikim dijelom utjecalo na to da sada i kod nas više nema i
drugdje po Evropi je u opadanju incidencije bolesti, ali naravno sve skupa je bilo ubrzano, pad incidencije i brojevi bilo puno manje nego što su mogli biti zahvaljujući mjerama koje su provodile. Da. Gospodine Kuril, kad ste bili kod nas početkom veljače, onda ste rekli da ne znate kakva je čud virusa. Znate li danas nešto više o čudi virusa COVID-19? Pa zna se nešto više, da, svakako, ali sve to još, mislim, sve ukupno je to dosta nepoznata priča. Sve to još, mislim, dosta toga se još ne zna. Za neke viruse istražujete 10, 20, 100, mislim, desetljećima, još uvijek niste sve otkrili, tako da je sve to do sada još uvijek. Ima tu još dosta stvari za raditi, za saznat oko toga. Što smo saznali, ono najvažnije o njemu? Pa ono, mislim, jedna od najvažnijih bitnih stvari je to da se ne širi respiratorno, na što smo se mi zapravo na početku dosta bojali zapravo. Jer to bi bilo nešto što je puno teže kontrolirati i što zapravo znači da se virus puno lakše širi kroz populaciju jednu. Tako da to je nešto što olakšava rad, što olakšava same osobe zaštititi, te neke mjere uvesti. Tako da to je jedna od onih stvari koje nama možda najviše znači zapravo. Gospodin Lauc, što smo znali, što smo saznali ova tri mjeseca? I što ćemo tek saznati? Pa, općenito, naše znanje o biologiji je vrlo limitirano. Tako da i ove viruse, što istražujemo, desetićima, još uvijek ne razumijemo. Tako da mi ne možemo nakon tri mjeseca tvrditi da puno znamo. Ja mislim da je ono možda najvažnije što smo saznali do sada, a to je da je ova cijela priča sa Europom počela širiti zapravo dosta ranije i Amerikom isto tako, nego što su prvi slučajevi pokazani. Bilo je puno ovih asimptomatskih prenositelja, što je jako pokvarilo sve prve proračune. Tako da još uvijek imamo problem da je zapravo proračun koji se sada rade su zapravo nekakvi ukupni proračuni, a čini se da virus ima stvarno sezonalni karakter, na način ne da se on ne širi ljeti, što vidimo u Singapuru i Brazilu, već da ljudi ljeti puno lakše se izbore s tim virusom i nemamo toliko tih teških slučajeva i to je ono što budi nadu da imamo nekakvu pauzu od nekoliko mjeseci prije nas. Gospodine Kuralt, vi ste uspjeli izolirati virus. Kako? Pa nisam ja kolegica, ovom trenutu to radila. Ali u klinici. Je, kod nas u klinici, da, kolegica Željka Mašak-Šafranko. Pa mislim, sam proces je u tom trenutku nije toliko specijalan. Jednostavno imate stanične podluge koje su podležne infekciji tom virusom. Morate pribrati pravi preparat, zapravo pravi uzorak koji imate, njega obraditi toliko da neće biti toksičan za stanice i u tom trenutku samo pričekate da vidite da li će nešto porasti ili ne. Ima tu malo finesa onako da se znate u kojem trenu, kada, što treba napraviti, ali nije to sad neka specijalna metodologija. Dobro, i poslali ste ga kamo? Pa, da, kolegi Čičin-Šajn. Idemo mi odmah do Njemačke. Gospodine Čičin-Šajn, što ste vi napravili sa tim izoliranim virusom koji je stigao iz Hrvatske? Napravili smo nekoliko stvari sa njime. Prva stvar koju smo napravili to je da smo ga sekvencionirali, da smo odredili njegov genetski kod, tako da smo ga mogli usporediti recimo sa virusom iz Wuhana, vidjeti u kojoj mjeri mutirao od onuda, ili ga usporediti sa virusima koji su izolirani u raznim evropskim zemljama, na primjer na skijalištima u Austriji ili u sjevernoj Italiji. A druga stvar koju smo napravili nakon toga je da smo ga uzgojili, da smo napravili, to se zove, virusne štokove i da smo ga onda počeli koristiti u našim eksperimentima. Tako da smo ga, na primjer, mogli koristiti u pokusima gdje smo mogli pokazati koja monoklonska protutijela djeluju protiv virusa. Ili smo ga mogli koristiti u nekim drugim pokusima koji još nisu u javnosti toliko prikazani jer još nisu ni objavljeni, u kojima smo testirali razne protuvirusne supstance koje bi jednog dana mogle postati protuvirusni lijekovi. Situacija sa, kad je u pitanju znanost o COVID-19 se mijenja iz dana u dan. Što ima novo, nekih novih informacija kod vas u Centru za infektivna istraživanja? Pa evo, mi smo baš danas imali u posjeti ministricu znanosti Njemačke koja je došla da se informira o našim novim spoznajama. Mislim da je njoj bilo najzanimljivije čuti što je o tome pričao Michael Mayer-Hermann,
On je jedan znanstvenik koji se bavi matematičkim modeliranjem i sa time onda mogućnošću predviđanja širenja epidemije. I njegovi rezultati koje je razvijao zajedno sa kolegama sa IFO instituta, Instituta za ekonomska istraživanja, govore u prilog tome da sa onim mjerama koje sada imamo u Njemačkoj je stopa rasta virusa još uvijek ispod 1, što znači da je tog virusa sve manje i manje, i da postoji vjerojatno jedan optimum između onih mjera kojima se brani širenje virusa, kako bi se sa time spriječilo širenje virusa, i sa druge strane mogućnošću da taj virus držimo, kako bih rekao, da te mjere ne utječu u velikoj mjeri na privredu, kako bi posljedice karantene bile čim manje na privredne subjekte i sa time gospodarstvo cijele zemlje. Kakva je inače ovih dana situacija u Njemačkoj kad je u pitanju koronavirus? Mjere? Pa mi još uvijek imamo više virusa nego u Hrvatskoj. Još uvijek je tu broj novo zaraženih u Njemačkoj negdje u stotinama, ali se to smiruje. Te brojke idu na niže, te brojke osjetno padaju također i u Njemačkoj, i brojke bolesnih ljudi koji su po klinikama su sad vrlo, vrlo male. U osnovi sad se dešavaju novi problemi. Na primjer, za razvoj cjepiva u Njemačkoj je problem naći dovoljan broj novozaraženih kako bi nekakva klinička studija mogla potvrditi da je neko cjepivo stvarno bilo djelotvorno, jer jednostavno onda nemamo dovoljan broj novozaraženih pacijenata koji bi nam dali dovoljnu jaku statistiku da možemo shvatiti da li to cjepivo djeluje ili ne. Dakle, i ovdje se situacija smiruje. Da. Kod nas kakva je situacija sa serološkim testiranjima? Koliko ljudi je bilo testirano? Rezultati? To vam prilično sporo ide i prikupljanje, i onda moramo sve njih nazivati, a da dobimo suglasnost njihovu i anketirati. Tako da do sad smo u okviru ovog najavljenog seroepidemiološkog istraživanja oko 650 ljudi anketirali. Seroma je više prikupljeno, ali nakon što ih anketiramo, onda nam tek šalju te serume koje od tih ljudi koji su dali suglasnost. Tako da ne očekujem do kraja sljedećeg tjedna neke konkretnije brojeve za reći o postotku nešto. Da, imali smo ona neka 102, čini mi se. Dva od 100 testiranih reaktivni. A to bi isto još malo pričekao da vidimo šta će ići naši virusolozi nakon testa neutralizacije. Hoće li potvrditi taj reaktivan test? Profesorice, kod vas na klinici jesu gotova serološki nalazi vaših djelatnika koji su hrabro sve prošli u protekla 2-3 mjeseca? Mi smo pri kraju, sutra još imamo jedan dio djelatnika koji su bili na godišnjem bolovanju ili u nekim smjenama nisu uspjeli još izvaditi krv. I to će biti neka zadnja testiranja koja radimo. Radili smo sa dva različita testa da bismo usporedili jednim brzim i ovim ELISA testom. Za sada ne mogu još govoriti o postocima. Biće dobro ovako što kaže kolega Kajić, jer trebamo analizirati sve to skupa u sklopu sa anketnim podacima. Međutim, ono što smo vidjeli kod tih testova i kod bolesnih, i taj jedan rad je sad u završnoj fazi, a i kod sad naših zdravih djelatnika, da kod tih testova postoje neki lažno pozitivni nalazi, pa moguće i lažno negativni, i da sve skupa je jako bitno interpretirati u sklopu sa kliničkom slikom i epidemiološkim podacima. Dakle, nekoliko ima sad tu vjerojatno nalaza koje trebamo još dodatno izanalizirati, ali po svem sudeć većina će biti negativni kao što su bili u molekularnim brisevima, i već sam to istaknula, moram doista biti ponosna na sve djelatnike u klinici koji su vrlo profesionalno liječili pacijente, ali zaštitili sebe i sve oko sebe, ne samo za vrijeme rada, nego i u svoje slobodno vrijeme su bili vrlo odgovorni. Tako da, evo, s te strane mislim da ćemo moći reći da smo bili jako dobro obavili taj posao. Vraća li se klinika u normalu?
da više ne bude COVID bolnica, klinika? Pa COVID će i dalje morati ostati dok god nismo sigurni što će dalje biti s virusom. Međutim, jedan odjel veći smo pustili u promet prije 2 tjedna i sad od idućeg tjedna isto tako jedan, 2 velika odjela se ponovo vraćaju u normalu, tako da će sada za observaciju, hospitalizaciju i dijelom za intenzivno ostati 2 odjela koji su bili početna 2 odjela. Dakle, polako se vraćamo u ono neko početno stanje kad se COVID približio Hrvatskoj. Gospodine Kuralt, što je sa kolektivnim imunitetom? Dobro pitanje. To će pokazati ova seroška istraživanja koje se stvaraju. Dobro. A zašto je onako nekako manji broj? Da li je manji broj, ne znam. Mislim, to je stvar ono što ste očekivali. Sad, to može biti... U nekom trenu sam isto bio, sam bio postavljen to pitanje. To se onako može vrtiti od 2 do 10, 20%. Ne zna se. Zato radimo takva tip istraživanja, da vidimo kako to izgleda i šta je. Kažem, malo problematični su uvijek još ti serološki testovi koji nisu optimalni, recimo tako. Imate za cijeli niz drugih virusnih bolesti jednostavno testovi koji su puno duže istraživani, razvijeni, imate puno kvalitetni rezultate. To je jednostavno taj problematika ako krenete u nešto novo, da nemate još najbolje alate za to. I to je tu vjerojatno ta neka stvar koja će nama dati nešto pogrešne rezultate. Ali, kažem, pitanje je koliko se zapravo očekivalo na početku. Smijem malo uključiti. Mislim da je to bio ta priča oko toga da će se pustiti da se infekcija proširi i da će se onda stvoriti jedan kolektivni imunitet, je propala i sami oni koji su je zagovarali, pa čak sad i Švedska koja je ustrajala na tome do kraja. Bili su inicijalno čak i Njemci govorili, pa onda Britanci i Amerikanci. Dakle, pokazalo se da to nije uspješan model. I većina nas nije ni očekivala da je to moguće na taj način, jer ta prokuženost sa takvim vrstama infekcije se može tako penjati, kao što je kolega rekao, negdje oko 5% sa tim i asimptomatskim i slučajevima, negdje do 10, i to se pokazalo tako. Dakle, na taj način se ne može riješiti ta priča. Da, što je oko imuniteta, jer se puno pričalo o tom. Teško je očekivati da ćemo bez nekog učinkovitog cjepiva uspjeti zaštititi populaciju stvaranjem kolektivnog imuniteta. Čak i sa cjepivima to se ne događa tek tako lako. Ono što je naravno drugačija je situacija u jednom New Yorku, gdje se virus očigledno vrlo dugo slobodno širio i sad je vjerojatno negdje između 20 do 30% populacije već preboljalo ga i sad ima nekakva prototijela, i ostatka svijeta gdje je to daleko manje. I zapravo tu je najveće pitanje šta će se dogoditi na jesen. Jer ako se ovaj virus vrati sa istim karakteristikama kakav je bio u Wuhanu, Lombardiji, New Yorku na jesen, onda će sigurno populacija u New Yorku biti u nešto boljoj situaciji, jer će velik dio ljudi već ima taj problem iza sebe. Ali u svakom slučaju bolje je doći godinu dana kasnije u tu situaciju kad će i metode liječenja biti bolje i kad će ipak biti neke dodatne stvari koje ćemo znati, nego one koji su nažalost išli glavom kroz zid nenamjerno, ali dogodilo su situaciji da su morali imati ono ogroman broj bolesti. Ne znam, može li netko od vas prokomentirati, u Singapuru se pojavilo jedna studija koliko dugo su pacijenti sa COVID-19 zarazni, pokazuje 11 dana, međutim trebaš proći recenziju znanstvenog časopisa. Tu nekoliko istraživanja, baš smo kolega Kuralt i ja na putu ovamo malo diskutirali tu priču. Dakle, pozitivitet, onaj PCR, molekularna detekcija virusa u brisevima je čak u nekim situacijama i preko 60 dana. Kinezi, koji još to nisu sve skupa objavili, misle da nakon 14-15 dana ili najduže 3 tjedna te virusne čestice više nisu infektivne, nego mogu biti nekakve defektne. Dakle, dokazuje se samo genom bez mogućnosti tih čestica da inficiraju. Postoje neke priče da bi to bilo i kraće od nekakvih 15-16 dana. Mi smo isto planirali pokušati napraviti tu analizu u pokusima na staničnim kulturama, jer imamo ne samo te teže oblike bolesti manifestne, nego
jedan dio onih koji su bili kontakti pa su bili sa vrlo blagim simptomima ali gotovo bez simptoma, a koji su i preko 60 dana bili pozitivni. Dakle, tu bismo još htjeli vidjeti što se događa, do koje faze je virus doista infektivan, da onda i smanjimo tu nekakvu izolaciju, duljinu izolacije kod ljudi, a iz druge strane da se vidi jel nekakav lokalni imunološki odgovor može utjecati na to da taj virus se samo tu održava, ali da ne izaziva dalje mogućnost infekcije. Pa ćemo vidjeti. Ja. Da. Gospodine Čičin-Šajn, koliko smo daleko od cjepiva? To je dobro pitanje. I to ovisi koga pitate. Dobit ćete vrlo različite odgovore. Tako evo, pitam vas. Evo, ako mene pitate, ja mislim da su vrlo, vrlo pozitivne nekakve optimistične prognoze da ćemo ga dobiti negdje za godinu, možda godinu i pol. Treba uzeti u obzir da dosadašnja cjepiva koja su došla na tržište su trebala po jedno 4-5 godina da dođe na tržište. Tako da to uopće nije trivialno da se to donese na tržište za jedno 12 ili 18 mjeseci. Ja mislim da je itekako moguće da ćemo morati čekati po nekoliko godina da to cjepivo dođe na tržište, da ono neće biti na tržištu negdje 2021. nego da će možda biti 2022. Ali na kraju krajeva vidjet ćemo što će se razviti. Mislim da treba uzeti u obzir da još uvijek ne znamo što nam je točno potrebno od tog cjepiva, koju vrstu imunosti mi moramo potaknuti da bi ta imunost nas doista i štitila. Postoje različite stvari koje se mogu poticati u cjepivima, mogu to biti protutijela ili to može biti i stanična imunost. I iskreno rekavši, ne postoji još ni jedna studija koja bi pokazala što je korelat imunološke zaštite, koja grana imunološkog sustava treba biti aktivirana da bismo stvarno vidjeli da tim bolesnicima kod kojih je takva vrsta imunosti bila tokom bolesti aktivirana, da su ti bolesnici bolje prošli. I to su stvari koje istražujemo, to su stvari koje brojni kolege u svijetu istražuju, to su vrlo bitna pitanja i to će nas voditi u smjeru da napravimo bolje i uspješnije cjepivo. Da, bez cjepiva se neće suzbiti virus. Gospodine Lauc, vi ste izazvali različite reakcije, ima onih za cijepljenje, protiv cijepljenja. Jučer ste na Facebook statusu napisali sladoled je zapravo puno opasniji od cjepiva. Lavina reakcija je uslijedila. Što biste zapravo poručili onima koji su protiv? Znači, mislim da je jako važno ponavljati ljudima koliko su cjepiva zapravo sigurna i korisna. Ja sam uzeo primjer sladoleda čisto zato što su daleko češće infekcije ili kroz sladoled ili čak kroz neku drugu hranu nego što su nekakve nuspojave na cjepiva. Nažalost, još uvijek postoji jedna mala ali vrlo agresivna skupina ljudi koja se tome protivi i koja onda stvara šum, ali uglavnom samo u komentarima na društvenim mrežama, budući da sada niti službeni mediji, čak niti Facebook ili YouTube ne dozvoljavaju više te potpuno krive i lažne informacije da dolaze u javnost. Tako da mislim da je ljudima vrlo važno reći, evo upravo ovo što je sad kolega Čičin-Šajn rekao, mi nećemo cjepivo imati još dugo, baš zato što se mora utvrditi da je ono stvarno sigurno i učinkovito. Znači, već danas postoje stotine različitih molekula koje bismo mogli znati cjepivom, koje su možda učinkovite, ali ih neće biti niko moć dobiti dok se ne provjeri da su stvarno sigurne. Tako da te sve teorije zavjere i to jednostavno treba ignorirati. Da. Evo, nekoliko puta smo spomenuli da je vrlo izvjestan taj drugi val upravo zato jer nije istražen virus, da nema cjepiva. Prije emisije razgovarali smo o jednoj problematičnoj situaciji koja se zapravo događa u Čileu. Znači, ja vrlo pozorno pratim Čile već danima, zato što nam Južna Amerika će nam biti, zapravo cijela Južna polutka će nam biti upozorenje šta će se nama dogoditi na jesen. I trenutno ono što je u Čileu je doista zabrinjavajuće, jer oni usprkos dosta strogim mjerama društvenog udaljavanja i dalje imaju vrlo brz rast i novih slučajeva i teško oboljelih. Tako da treba još pratiti šta će se dogoditi, pogotovo treba pratiti Australiju, hoće li se tamo vratiti. Ali ako za par mjeseci vidimo šta se tamo događa, kad za par mjeseci vidimo šta se tamo događa, znači ćemo puno bolje šta možemo očekivati ovdje na jesen. Sada su tamo temperature noću niže.
Počelo znači, grijanje? Sada je u Čileu počinje sezona grijanja, noću se temperature nekoliko stupnjeva, a problem tih noćnih temperatura... A sve više novo oboljelih. Da, problem noćnih temperatura je što vi kada grijete noću stan, jako sušite zrak. I taj suhi zrak isušuje vašu mukoznu barijeru, što je naša prva linija obrane protiv virusa. Onda virus i lakše može zaraziti osobu i lakše se može širiti iz nosa gdje se on očito nalazi i u toplim predjelima, dolje u pluća gdje stvarno uzrokuje problem. Je li to onda nas sad spasilo? Lijepo vrijeme, proljeće, idemo prema ljetu. A vjerojatno je dijelom, ali isto ne možemo biti reći sa sigurnošću. Mi ne možemo biti sigurni da nećemo u 7. ili 8. mjesecu ponovno imati grupiranje i širenje bolesti u populaciji, pogotovo ako bude više strukih unosa izvana. Uh-huh. Da ne možemo nikako još biti sigurni, ali evo, nadamo se da će tako biti. Da. U kom obliku bi mogao biti taj drugi val? Rekli ste u nekim medijskim nastupima da smo spremni za drugi val, jer smo naučili puno u ovom proljetnom valu. Može li biti agresivniji? Može. Može biti agresivniji, spremni smo. Nismo, ne znam koliko netko može biti 100% još uvijek spreman, ali sigurno smo spremni jer znamo puno više, znamo da ipak treba bliži kontakt, ovo što je kolega Kurolt rekao, ne leti baš tako zrakom i dakle, morate jedno malo dulje vrijeme biti u bližem kontaktu sa oboljelima da bi se ipak virus prenio, a bez zaštite. Znamo ipak na koji način te bolesnike liječiti. Puno više iskustva su i kolege u intenzivnim jedinicama stekli. Pojavljuju se i neki novi lijekovi. Imunološki znamo kako, nešto više o tome kako naš organizam reagira na to. I znamo koje su rizične skupine. Upravo je u prestižnom časopisu Nature 20. petog izašao jedan dobar rad sa koji su kolege iz Šangaja analizirali. Oni su analizirali virusa dakle, u Kini koji su se pokrenuli iz Wuhana pa onda ostale dijelove uključujući Šangaj. Vidjeli su tu dvije linije virusa. Jedan je potekao s tržnice, drugi nije. Taj više vezan uz nekakve viruse iz šišmiša. Nisu našli u tom kontekstu razlike u težini kliničke slike, ali su definirali da ta klinička slika i težina kliničke slike je ovisila i o imunološkom odgovoru koji je na razini dakle, stanične imunosti bio suprimiran inicijalno, dok su isto vrijeme došlo do produkcije određenih upalnih faktora koji su pogoršavali dakle, tu bolest i što ih je više bilo, to je teža klinička slika bila. Sami genetski faktori nekad su iz infekcije vezani, nisu dokazali u toj populaciji da je bilo razlike. Značajan je broj 326 ispitanika bilo, a isto tako su pokazali jasno da kronične bolesti jesu bitne, ali u suštini dob je bila puno statistički izraženije u korelaciji, dakle, opasnije je bilo što je starija dob, već je, mogli ste očekivati da će biti teži klinički oblik i isto tako spol vezano kod njih više uz muškarce, ovdje u Europi opet u žene, tako da i tu ima. Dakle, puno toga se sad zna, način na koji i zaštitnu opremu trebamo, u kojim kontaktima koristiti i slično. Imamo više dijagnostičkih mogućnosti praktično kad je kolega Kurolt uspostavio test praktično bio jedan jedini i nikoga nije imao. Sad imamo puno više mogućnosti. Koliko je bila prosječna dob oboljelih u Hrvatskoj? Hrvatsko je negdje oko 70 godina, mislim. 70 godina? Ja mislim da je nešto, ne znam, to bi kolega... Jer ono u jednom valu je bilo dosta... U stvari, dosta, mislim, da, mislim da je među umrlima u stvari oko 70 i nešto. A oboljelih 49 tu negdje. A tu je negdje oko 50 godina kod ovih oboljelih. Jel se očekivao upravo ta dob, 49, kada je dolazio virus, govorilo se uglavnom da će, mislim, iskustva iz Italije su isto govorila da će biti uglavnom starije stanovništvo? Pa moguće, ali mislim, na kraju krajeva uvijek zahvati neko... Najčešće se, mislim, pokazuje na nekoj kliničkoj slici koja ispadne dosta teže u nekom starijim doba, ali sveukupno se očekivalo da bude zahvatilo skoro cijelu populaciju, a onda kad se dosta osvijesti, to se najčešće dokaže. Ono, najveći problem, ja mislim, smatram ili se meni čini, je zapravo onda
kad nije osvješteno nikog liječnika, niti kod u narodu pa koji oboljeva, je zapravo i ne idete kod liječnika, onda se to ne prepozna. Uh-huh. Sad su ljudi dosta su bili uplašeni vjerojatno i dosta se pazna to čim imate neke respiratorne simptome, čim dobijete temperaturu da ste išli liječniku i jako brzo se to otkrije. Zato imamo tu neku možda neočekivanu nisku do. Uh-huh. Pretpostavljam da razgovarate sa svojim kolegama, znanstvenicima iz svijeta, uspoređujete kakve su njihove neke spoznaje o virusu? Ili isto imaju još uvijek 100 upitnika kao i svi mi, a i vi u Hrvatskoj? Pa da li imaju 100 upitnika? Možda ima nešto malje upitnika, da. Ali ne baš. Da. Mislim, svako ima, svako radi na svome, tako da pokušavao sam svi nekako tu družiti, nešto naći, ali kažem, svako ima neki svoj specijalitet na kojem radi. Mislim, ono što treba znati da kad pričamo o znanosti i istraživanjima, na planeti imamo jedno pitanje. Znači, ovaj virus je isti i u Kini, i u Americi, i u Europi. Svi tražimo odgovore na isto pitanje i zapravo nikad do sada znanstvenici nisu surađivali kao što danas surađuju i nikad znanost nije išla tom brzinom napred kao što ide danas. Jer ne zaboravite, mi o ovom virusu pričamo u Europi 3 mjeseca, ako uzmemo u obzir i Kinu 5 mjeseci, to je nevjerojatno malo vrijeme za bilo šta novo otkriti, a kamoli za tako puno ko što smo danas saznali o ovom virusu. I mislim da je jedna dobra stvar koja će iz ovoga možda izaći, a to je da ćemo svi kao društvo postati svjesniji koliko je važno ulagati u znanost i istraživanje, koliko je važno imati dobru dijagnostiku, koliko je važno provoditi preventivnu medicinu i koliko je važno općenito imati zdravlje u populaciji kao cilj. Jer ono što se sada vidi, realno da stariji su primarna rizična skupina, ali stariji na način da su to, nisu svi stari ljudi koji su oboljeli umrli. Uh-huh. Već oni koji su bili lošijeg zdravstvenog stanja. Imunitet, da. Loši imunitet, metabolički sindrom, to je ono što je bilo, što je dovelo da osoba se ne može izboriti sa virusom. Tako da mislim da bi nakon ovog trebali postati jedno pametnije i zdravije društvo i izvući jednu veliku pouku iz ove cijele priče. Gospodine Čičin-Šain, koliko se ulaže novca, sredstava u istraživanja COVID-19? Pa sigurno puno. To je nešto što je prepoznato u cijelom svijetu kao jedan vrlo visoki prioritet, tako da sredstva sada se usmjeravaju u istraživanje infektivnih bolesti. Do sada je to uglavnom išlo u smislu istraživanja raka ili dijabetesa. Sad najednom su infektivne bolesti postale vrlo, vrlo važna tema i političarima i onda najednom se otvaraju vrata državnih kasa i novac ide u smjeru takvog istraživanja. Za sad su to bilo i uglavnom kratkoročni projekti gdje je trebalo u vrlo kratkom roku postaviti nekakav projekt gdje u roku od godine dana ili poželjno još kraće možemo ponuditi neko rješenje, neki smjer koji će biti taj srebrni metak koji će uništiti ovaj virus. Ali se sada pomalo sve usmjerava prema jednom dalekosežnijem i trajnijem ulaganju u znanstvenu infrastrukturu za istraživanje infektivnih bolesti. Jer ja mislim da je nakon ove pandemije svima postalo jasno da to što se desilo sa ovim virusom nije bilo jedno pitanje slučaja, to je samo bilo pitanje vremena. Mi smo već imali slične pandemije na svijetu, recimo španjolsku gripu, i to da je prošlo 100 godina od prošle pandemije do sada ne znači da će proći još 100 godina do iduće. I zato je važno da imamo infrastrukturu kako bismo bili spremni i kako bismo mogli vrlo brzo reagirati i takvu jednu infekciju onda suzbiti u začetku i vrlo brzo doći do nekakvog cjepiva. Uh-huh. To je program koga svi pratimo u svijetu. Opet ste spomenuli cjepivo, da vidimo. Recite, gospodine Lavko. Ono što bih ja htio tu napomenuti da je bitno stvari staviti u kontekst. Uh-huh. Znači, samo prvi paket pomoći koje je Amerika dala svom gospodarstvu, je višestruko veći od kumulativa ukupnog ulaganja u znanost i istraživanje u povijesti čovječanstva. Znači, samo jedan virus koji je došao u ovu situaciju je puno veću štetu gospodarstvu napravio nego što je ukupno dosadašnje bilo ulaganje u znanost i istraživanje. Tako da mislim da to što se danas relativno više ulaže u nekakve infektivne bolesti nego prije,
ipak je to još uvijek neuporedivo manje koliko novaca trošimo na neke druge stvari koje nisu toliko važne. Uh-huh. Pogotovo ako se uzme u obzir, ne znam, oružje koje služi ubijanje drugih ljudi, a nemamo oružje za ubijanje virusa koji ubija sve nas. Tako da mislim da je bitno presložiti prioritete i vidjeti šta nam je kao planeti važno, a šta nam je manje važno. Da. Pitali smo naše gledatelje, namjeravaju li se cijepiti protiv bolesti COVID-19 jednog dana kada bude cjepivo. Toni Grossi, da, redovito se cijepim protiv gripe. Općenito imam veliko povjerenje u zdravstveni sustav i farmaceutske tvrtke. Bez suvremene medicine život bi bio nezamisliv, a životni vijek vrlo kratak. Vladimir Krušić, bio sam apsolutno za cijepljenje, ali počinjem se i sam preispitivati. Toliko ljudi kaže da se neće cijepiti, da mi se čini da se cijepivo ne treba ni proizvoditi. Leona Švigir, niti slučajno, nikada se nisam cijepila protiv gripe, pa neću nikada dođe ovo cijepivo, navodno protiv COVID-19. U tako kratkom roku, kažu godinu dana do cijepiva, sumnjam u ispravnost istog. Neka eksperimentiraju na sebi. Darko Leočić, ja sam staromodan i konzervativan bedak, pa ću se cijepiti. Rene Urban, da, naravno da, zemlja nije ravna ploča i cijepivo ne proizvode ljudi gušteri u partnerstvu s Billom Gatesom. Mihael Stubičan, ne, zato što je to sve velika prevara. Oliver Grgić, da, u čemu je problem, zar bi trebali biti paranoični i slušati neke ridikule i njihove teorije koje su posljedica previše gledanja SF filmova. Uvijek mi ostaje enigma. Ljudi se svjesno truju drogom, alkoholom, cigaretama, a sumnjaju kad im netko ponudi lijek i osjećaju se ugroženo. Za ne povjerovati. Evo, različiti komentari, gospodine Lauc. Pa, postoji problem kada ljudi nemaju realan problem. Znači, mi stvarno od, ako isključimo domovinski rat u Hrvatskoj, od drugog svjetskog rata u zapadnom svijetu ljudi zapravo nemaju ozbiljni problem. I onda izmišljaju različite teorije zavjera, probleme, fokusiraju se na neke stvari koje doista nisu bitne. Jer ono što je stvarno, treba jasno reći, treba znati, nitko nema interesa nametati ljudima nekakva sumnjiva ili otrovna cjepiva. To je apsurdno. Prvo, cjepiva nisu izvor profita. Znači, cjepiva čine najveću štetu farmaceutskoj industriji, jer ljudi nisu bolesni. Puno bi bilo isplativije ih liječiti. Tako da te sve teorije zavjera jednostavno... Ono, pojave se, treba ih ignorirati i treba podržavati ono što je stvarno bitno. Bitno je kad imate nešto što može spasiti planetu, pa idemo ju spasiti. Pa evo, mislim da je u povijesti bilo dovoljno vrlo zornih primjera kako su cjepiva koristila, uključujući velike boginje koje su stoljećima ubijale tisuće ljudi. To je jedna bila od velikih epidemija, mislim čak i pandemija. 70. godina su... Zadnja epidemija bila na prostorima Kosova, dakle u našoj blizini. I jednostavno sve skupa je jako puno pokazano koliko je ljudskih života spašeno zahvaljujući cjepivima i koliko je djece spašeno zahvaljujući cjepivima. Međutim, moramo uvažiti to da se određeni ljudi, 1% ovih koji smišljaju zavjere, to, kao što kaže kolega, nije vrijedno komentara. Međutim, imate postotak ljudi koji se boji. Doista treba više ovakvih emisija gdje se može govoriti o cjepivima, da se ljudima objasni na koji način se ta cjepiva razvijaju, koliko je u stvari vremena testiranja i svega se provede da bi se pokazalo da ta cjepiva prvo nisu škodljiva, a onda tek i da su učinkovita i da će koristiti. To su ozbiljna istraživanja gdje doista ljudima treba govoriti i objasniti im kako se to događa i onda sam sigurna da će povjerenje biti puno veće. Da. Do cjepiva još su mnogi izazovi pred svima nama, ne samo u Hrvatskoj nego u svijetu. Nadamo se da neće biti veći broj zaraženih. Da ako dođe taj drugi val, da neće biti neki veliki, kako pričaju. Gospodine Kajić, evo počele su škole. Otvoreni su trgovački centri, kina, kazališta, počinju vjenčanja. Postoji li neka bojazan kod vas, epidemiologa? Naravno. Naravno da postoji. Pa gdje god ima puno ljudi, dolaze u bliski dodir. Bolesti poput COVID-a se šire jer se prenose tim putem kapličnim i direktnim kontaktom. Sad, evo, recimo da sad moram birati trenutak za poslati dijete u školu ili u vrtić, to bi bilo sad, jer sad nema kod nas korone. Ali stvarno ne znam šta će biti u buduće sa unosima izvana, popuštanjem mjera, morat ćemo pratiti i vidjeti. Još jedno pitanje koje je aktualno ovih dana. Klima uređaj.
klima uređaja. Jesu opasne? Nemaju veze? Bilo je u autu, u poslovnim prostorima, trgovačkim centrima. Klima uređaji su opasni ako raznose aerosol. Za bolesti koje se prenose aerosolom, ali za COVID se smatra još uvijek, to je još uvijek jedna od nepoznanica, može sprejen tunel, još uvijek se smatra da se ne prenosi aerosolom da bi ga mogla klima razviti po prostorijama i zaražavati ljude. S klima uređajima ćemo onda stati, to je ono što slijedi kad nam zatopli, kad će biti vruće. Hvala vam puno na dolasku večerašnje Otvoreno, hvala i vama gospodine Čičin-Šajn u Njemačkoj. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Gledajte Otvoreno sutra, u isto vrijeme, isti program. Ugodan nastavak večeri. Doviđenja.